Dobro večer, dobrodošli u još jedan otvoreni studio. Eto, četvrtak, naravno, navikli ste već da bude sportska tema i opet malo za promjenu borilački sport. Pričat ćemo o osječkom judo klubu Mladost, koji je evo ponovno ostvario odlične zapažene rezultate, odnosno njegovi članovi, na seniorskom državnom prvenstvu, dakle onoj najjačoj konkurenciji, to oba dva člana, dakle Mislav Krček i Sara Matijević, pa i njihov trener, evo tu su sa mnom gosti u studiju, dakle Damir Matijević, trener, dobroveče, dobrodošli. Dobroveče. Sara Matijević, evo članica koja je odlično ostvarila srebrno odličje na ovom državnom prvenstvu, iako je još kadetkinja. Sara, dobrodošla, čestitam. Hvala. I Mislav Krček također, srebro na državnom seniorskom. Mislave, i tebi čestitke, dobrodošao. Hvala lijepo, dobroveče. Naravno, pričat ćemo o ovim rezultatima. Damir, za sam početak, je li ovo, ajmo reći, možda i neočekivano ili po vama očekivano, s obzirom da su evo Sara još uvijek kadetkinja i u najjačoj konkurenciji ovako srebrna medalja, sigurno to nije rezultat koji možda je uobičajen u drugim klubovima. Jel? Čega on znači, presugleda je on pobjednik u tom finalu? Dakle, to je, on se održava kada borba u pet minuta bude izjednačeno, znači kada nešto slično kao zlatni gol u knockout fazi u nogometu. I znači ko prvi dođe do nekog boda, neko bacanje, taj znači automatski pobjednik. I eto, ja sam izdržao 7 minuta u toj finalnoj borbi. Bilo je vrlo naporno, puno se energije potroši. I eto, izgubio sam, no vrlo sam zadovoljan i eto. Evo sad gledam, baš možeš upisati koji je to bod, recimo sad zahvat, svaki rušenje je jedan bod ili kako se to boduje? Tako je, rušenje na bok dobiva se 5 bodova, između boka i leđa to je vazar i 7 bodova, dva vazara nose ipon, što je direktna pobjeda, a sam pad na leđa nosi 10 bodova, što je direktna pobjeda, u parteru se boduje jedino zahvat, znači držanje zahvata od 25 sekundi. Isto se postiže ipon ili izvlačenje poluge ili određenog ušenja. Znači, bez obzira koliko skupiš ovih bodova sad, recimo za vrijeme meča, ako baziš na leđa, znači to sve odmah je pobjeda. Odmah, kao recimo odmah boks pobjeda. Nokaut, jel? Tako je, ili ako imate više manjih bodova, znači pri isteku vremena isto također se pripisuje vaša pobjeda, ali ste više poena skupili nego protivnik u borbi. Dobro, znači taj zlatni bod da si ti pobjedio, to uopće ne bi bilo nezasluženo da si zlato svoje, jel? Tako s obzirom da si bio potpuno ravnopravan s njim. Tako je. Ali on je stariji, jel tako, od tebe? On je stariji godinu dana. Znači ti imaš vremena sljedeće godine, tvoje prvenstvo. Damir, dok pričamo o Mislavu, možda ukratko, on je jako puno svoje odličaje u mlađim kategorijama. Da li je neki ovako natjecatelj slično kao on, barem u Osijeku, da li uopće ima ovakve rezultate tijekom svoje karijere kao Mislav? Pa ne, on je definitivno ono broj jedan što se toga tiče i ja se samo nadam da će on ovako nastaviti. Evo, ovaj rezultat mislim da mu je stvarno jedan podstrek dalje, jer i on sam ovako baš s tim trenizima smo malo kuburili jedan i drugi, malo smo se glede, znači nogometa, džuda, strašno je naporno to. I ja sam se jako bojao prvo ozljeda, jel? I ozljeda i svega toga, da li će on to sve uopće izdržati. Međutim, evo, sad je nastavio normalno kao što i treba i sad ja mislim da bi mu ova godina mogla biti još uspješnija. A ona, nadam se, na godinu biti stvarno ono top njegove karijere juniorske, ako ovako nastavi samo raditi. Ali kažem, što se tiče uspjeha prije, evo, on je od malih nogu stvarno super uspješan. Bio je više puta prva Hrvatska u svim dobnim skupinama i evo, drži jedan kontinuitet. I u tome je što jako puno djece jednostavno nakon godinu, dvije dana, radi svih tih silnih napora što se dešavaju u judo sportu i svi tih ozljeda odustanu. Znači, dešava se da oni dođu do jedne kadetske karijere, dobre, budu dobri u dječacima, kadetima, međutim ne izdrže taj tempo i recimo to je prosjek koji je konstantan ne samo u našem klubu, nego inače. Tako. Od 50 djece ostanu samo jedno dvoje koji su stvarno uporni i koji dođu do samoga kraja. Kao Mislav, naravno, to znači stvarno treba potrebna volja, jaka volja, ljubav da bi se to... Je. Dobro, ali vama će sigurno biti najteže, recimo Mislava, zadržati sad primjerice, ako je dođe s nogometom se teško mjeriti, ako dođe nekakva profesionalna ponuda da napravi nešto u karijeri, financijska, naravno, judo u financijama, tu ne možete se mjeriti s tim, jel tako? Pa ne možemo se mjeriti i ja sam zato, ako stvarno dođe nešto, normalno da prihvati to. To bi bilo, mislim, svaki trener bi sigurno na to pristao, samo da njegova karijera bude što uspješnija u bilo kojem sportu, ne da ostane u judu. Ali ja mislim da evo, bitno je da on završi ovu školu i bez obzira kakva će mu biti ponuda, da krene na taj željeni fakultet koji stvarno želi.
I nadam se, eto, žao mi je što, recimo, njegova želja da ide na kineziologiju, što to nemamo u Osijeku, to je stvarno šteta. Mislim da nam jako puno sportaša odlazi iz grada radi toga. Kažem, tu se već 10 godina priča da će se otvoriti, međutim, evo, Mislav, ako i gdje može, može nastaviti ili Zagreb ili Split. I evo, njegov brat je otišao u Split trenirati, on radi toga, jel, tamo otišao na fakultet. Sad kažem i on da li će ostati tu, da li ne, ali jednostavno nam djeca iz tog razloga odlaze, zato što jednostavno ne mogu u svom rodnom gradu nastaviti školovanje, eto, barem na kineziološkom fakultetu, eto, ja se molim Bogu da se tu otvori i da na neki način ih probamo zadržati u gradu. Eto, mislim da bi svi koji su odgovorni morali imati razumijevanja za ovakve njegove rezultate. Je. Evo, Sara, ti sam pita za ovu nagradu Kune, trofej Kune si dobila u izboru Glasa Slavonije, sigurno jedna za tebe je lijepa nagrada, si ju sama očekivala, kako si primila, doživjela to? Pa, prošle godine ju je Mislav dobio, isto naporno trenirao, tako i nastavio. Ja sam slijedila njegov primjer i ove godine sam ja dobila. I sigurno ti potice za dalje, je li tako? Da. Dobro, ali to je sigurno sad možda i neki znak da možete u budućnosti, evo, Mislav, možete ti odgovoriti, možda naslijediti, evo, Davida Šajna ili Seligmana u titulu najboljih sportaša, iako jako teško u ovom sportu, borilačkom zapravo, biti sportaš godine, je li tako? Pa tako je, jednostavno, to je jedan individualan sport o kojem ovisiš sam o sebi, dakle, nije kolektiv i eto, za mene su, recimo, Robert Seligman napravio jedan odličan uspjeh. Volio bi ja tako nešto napraviti, no nije neostvarivo, samo je pitanje još više, još većeg napora i treniranja i mislim da će to moglo bi doći. Damir, evo, kad to spominjemo sad, htio sam pitati su vam važnija ta inozemna, odnosno natjecanje ili državno prvenstvo, ali evo, kako on je sad u reprezentaciji, recimo. Da. Kako doći do reprezentacije nastupa na svjetskom prvenstvu, dakle, primjerice, evo, ko Šajn u veslanju, da dođe u tu situaciju da on osvoji nekakvu medalju na jednom europskom svjetskom prvenstvu, naravno da dođe u tu konkurenciju, onda da bude najbolji sportaš grada. Kako dođe do svjetskog prvenstva? Pa vrlo teško. Mislav je bio na svjetskom prvenstvu u kadetima. Kadetima. U kadetima je bio i morate znači napraviti, imate bodovanje. Kao u kadetima, juniorima, seniorima, imate bodovanje, rang listu, gdje znači imate evidentni potencijal ove reprezentativice. Znači šta to znači? Nešto vam plaća Judo Savez, nešto vam plaća klub. E sad, ako ste 8. na evropskoj rang listi, onda imate pravo nastupa na evropskom ili svjetskom prvenstvu. Znači šta? Pojedinačno, tako, ne kao reprezentacija. Ne, pojedinačno. Svaki znači pojedinac ima je na rang listi da. I mora napraviti rezultat na europskom ili svjetskom prvenstvu. To je znači morate uzeti medalju na europskim kupovima i na europskom prvenstvu da bi uopće nastupali na svjetskom prvenstvu. Tako vam je znači za svjetsko prvenstvo i olimpijske igre. Imate znači 4 godine gdje skupljate bodove i gdje morate do određenog mjesta gdje se traži, morate skupiti bodove da bi bili 8., 12. ili već koji na evropskoj ili svjetskoj realisti da bi uopće mogli pristupiti svjetskom prvenstvu. Znači, recimo kad je Mislav bio na svjetskom prvenstvu u kadetima, ja sam to smatrao velikim uspjehom jer uopće doći na svjetsko prvenstvo, evropsko prvenstvo je velika čast i da ne napravite neki rezultat. A svi oni koji se bave gimnastikom ili ovim pojedinačnim sportovima znaju kako je teško uopće doći na svjetsko prvenstvo ili olimpijske igre gdje morate na svim, recimo na 5 svjetskih kupova biti među prva 3. Gdje morate osvojiti masu bodova, gdje morate biti u samom vrhu da bi uopće mogli pristupiti tim natjecanjima. Znači, evo recimo kod Mislava ove godine on mora nastupiti ne samo na juniorskim evropskim kupovima, nego i na seniorskim. Znači, on ima do 8. mjeseca 15 evropskih kupova gdje mora skupljati bodove i onda na kontu tih rezultata da vidit ćemo da li će uopće steći pravo da može ići na svjetsko prvenstvo tako ili evropsko prvenstvo. Znači, jedan proces, težak put, da. Težak put, a da, znači, da ne govorim da je, evo, on je i imao pretprošle godine nesreću pa je morao i operirati koljena i otišli su mu, kažem, i meniski križni ligamenti, znači, evo, desila se neka ozljeda između toga i propada vam cijela sezona, znači, vrlo težak put. Dobro, da li postoji kakve šanse, naravno, da možda on ili Sarajevo, Sarajevo mlađa da završe na olimpijskim igrama, ako ne sad u Londonu, možda onda za 5 godina? Pa čujte, zašto ne? Ja se nadam. Evo, stvar je u tome što na olimpijske igre znači jedan dugačak put gdje evo sad jedan od naših najuspješnijih džudaša, Tomo Marjanović, ima 30 godina. Znači, i sad mu se otvorio put za olimpijske igre. Znači, čekao je, evo, trenira od malih nogu kao Mislav,
I znači čekao je do svoje 30. godine i napravio najbolji rezultat sa 30 godina. Znači na svjetskim i master skupovima je bio prvi, drugi, znači na svim master skupovima je sad među prva tri. Znači nema tu neke dobne granice. A vi morate samo biti uporni i ovako nastaviti raditi. E sad, da li će vam se ta cilj ispuniti? A njima može, aha, ako budu uporni. Sa 18, sa 25, sa 30, aha, to niko ne zna. A ako ovako budu uporni i nastaviti trenirati, ja ne vidim razloga zašto ne bi došli blizu toga cilja. Daj Bože da dođu. Dobro, mislio se, možeš uopće zamisliti sad evo da za 30 godina, znači za 12 godina još uvijek budeš u ovom sportu i da doživiš tu olimpijadu ili nešto. Zašto ne? Pa, naravno da mogu. Mislim da je to stvarno potrebno još više iskustava europskih. Mislim da ja još imam relativno malo tih europskih iskustava. Evo recimo taj Marjanović, on je imao puno takih a turnira, znači europskih vrlo jakih koji su njemu određeno iskustvo dali i susreo se zasigurno sa najboljim borcima kako u Europi, tako i u svijetu. I ne vidim razloga ako se uđe jedan kontinuitet, ako se razrade, znači protivnici, konkurencija se vidi, svakako se može isto tako ostvariti, ali uz jedan određeni naporan rad, trud koji naravno nije nedostižan. I financijski. Naravno. A koji su tebi sad ciljevi dalje, recimo što bi bio zadovoljan možda i u ovoj godini? I sad kad je evo Damir spominjao te inozemne europske kupove zapravo u juniorskoj konkurenciji, možeš li ti tu evo osvojiti možda odličan srebro ili zlato s obzirom da ti si sad već evo nastupio na državnoj za seniore, evo? Pa tako je. Pa mislim da nije nedostižno, ali je to jedna velika prepreka jer stvarno dolaze najbolji znači reprezentativci svakih zemalja, pa sad zamislite, ne znam, jedna Francuska koja ima ne znam koliko više stanovnika nego mi ili tako. Tako da smatram da bi se to moglo ostvariti, nije nedostižno i nadam se da ću uspjeti, ako ne medalja, barem plasma neki uzeti. Eto, vjerujem i mi to, Sara, ti možda tvoje želje? Ovako, sigurno dobro, ti si mlađa, ali reprezentacija, ali tako, prvenstveno onda vani ti evropski kupovi. Pa tek sam prva godina kadeta i normalno da bi željela kao svi osvojiti neki bolji rezultat. Sad, ne znam, na kadetskom dosvojim i na juniorskom medalju i dalje ćemo vidjeti. Imamo sad A turnire u Zagrebu i tu se treba što bolje boriti, a treba imati sreće. Dobro, Damir, htio sam vas pitati, možda da spomenite još neke, ako želite istaknuti osnovne članove, bio je taj međunarodni kamp u Italiji, možda isto neki rezultati dobri, možda da istaknete to, evo, ili bi to spomenuli? Pa, bili smo, kažem, na tom kampu u Italiji, u Lignanu, bili smo sad na Evropskom kupu u Lignanu, gdje je, nažalost, Sara izgubila prvo kolo. Branimir Kunčak, jedan isto talent, potencijal, trenutno isto prva godina kadeta, je jednu pobjedio i izgubio. Znači, to je početak tih europskih kupova i, kažem, među tim kadetima, znači njegov brat Hrvoje Kunčak, Filip Đaković, to su nam sve kadeti koji su potencijali, talenti i, znači, uzdanice naših klubova, našeg kluba i u toj kadetskoj, mlađoj kadetskoj konkurenciji. Jako puno turnira imamo, jako puno evropskih kupova. Rezultati iz prošle godine su bili odlični. Nadamo se da će ovo biti još bolji. Imamo tih dječaka i djevojčica, znači 11-12 godina, koji gledaju te starije kako osvajaju odličan na svim tim natjecanjima. Znači, imamo stvarno 4-5 tih malih, znači Dominika Matijevića, Tonija Koška, Hrvoje Zrinskog, Tonija Čelana. To su opet ti mali dječaci koji evo idu sad prvi i drugi put na državno natjecanje tih malih i kažem, ne vidim razloga i sretan sam što ih ima jako puno, što dobro rade, trude se i samo nek ostane tako. Nama je samo da odradimo te sve evropske turnire, jako ih je puno. Mi ove godine imamo otprilike 55 natjecanja. Znači, mi imamo minimalno dva natjecanja mjesečno. Čak u šestom mjesecu imamo i po dva turnira u tjednu gdje se moramo raspoređivati. Znači, Mislav recimo ide na evropski kup, ne znam, u Grčku, Sara ide u Poljsku. Znači, ne Sara, nego ide i Branimir Kunčak, ne znam, Hrvoje Kunčak ide na svjetski kup u Uđer, gdje je to i ona prošla godina osvojila treće mjesto. Znači, stvarno jako puno turnira i
treba to sve odraditi i kaže imati i puno sreće u tom ždrijebu. Jer evo sad recimo da. Kad smo bili u Italiji, kad se već vraćamo u Lignano, stvarno ždrijeb je jedna velika stvar. Mm-hmm. Gdje, evo, Islav je imao ždrijeb na Senjorskom gdje se recimo da su se susreli njih dvojica, taj dečko iz Zagreba i on, gdje su njih dvojica najbolji, znači jedan od njih mora biti prvi ili treći. Tako i u Italiji. Znači kad vam se susretnu, ne znam, prvakinja Slovenije, Italije, Austrije, Njemačke, u dva kola, neko mora ispast. Znači i tu jako mora. Ono što nisam pitao, sad kad spomenuli ste sva ta natjecanja koliko turnira uopće, kako se snalazite za putovanja, za prijevoze? Da li tu isto bitnu ulogu imaju roditelji koji možda su vam podrška u tome i naravno nije jednostavno, jel tako, samim tim putovati, pogotovo kad je van granica Hrvatske? Jel? Pa moram se sad zahvaliti roditeljima na stvarno iskrenom trudu i pomoći, jer bez njih ovo ništa ne bi uspjeli napraviti. Organiziramo se na sve moguće načine, da li grupno autobusima, da li autima, uglavnom autima idemo po svim tim natjecanjima, to je jako riskantno. Da, da. Normalno, sve se veže uz neke financije i jednostavno kažem, kad idemo na te evropske kupove, evo ja sam sad vozio Dubrovnik autom, jedan tjedan sam išao autom u Dubrovnik, drugi tjedan sam išao u Italiju, znači na sve moguće se načine i organiziramo kombijema, uzimamo od svih mogućih ljudi da što jeftinije bude, ali evo, kažem da nadam se da će u budućnosti biti bolje. Jel? Bolje je ove godine malo, ali evo, kuburimo koji svi s tim novcima. Dobro, možemo za kraj emisije, evo, polako smo se približili, samo najaviti ova domaća natjecanja. Rekli ste sad, ima taj poznati memorijal Josipa Potneka, on je tek u 10. mjesecu, bio je jako masovan, evo, prošle godine. Sigurno se očekuje puno i ove i možda sad sljedeće najbliže natjecanje koje je u Osijeku, jel? Pa ovako imamo, znači organiziramo kvalifikacije za prvenstvo Hrvatske u 5. mjesecu, znači u Osijeku. Imamo kup Potneka koji će se održati u krajem 10. mjeseca gdje očekujemo približno neki oko 600 natjecatelja. I znači sad već 6-7 država smo dobili, znači potvrdu da bi mogli doći. Što se tiče ovih eto, bliže natjecanja, evo sad imamo znači za 2 tjedna kadetsko prvenstvo državno i juniorsko prvenstvo u Rijeci, pa evo kažem krećemo svim silama da osvojimo što više medalje. Evo, stvarno vam to želim da tako i bude i da se ponovo naravno vidimo sa još većim uspjesima, naravno i više članova da imate i da vam se sve to evo želje ostvare i tebi Mislav i tebi Sara. Puno hvala što ste našli vremena i došli u studio i malo predstavili taj vaš rad i vaše odlične rezultate. Hvala i sretno dalje. Hvala vam što ste nas pozvali. Cijenjeni gledatelji, bio je to još jedan Otvoreni studio, eto, Sportska tema četvrtkom. Naravno, budite i sutra s nama u isto vrijeme, a mi se ponovno u sportskoj emisiji vidimo u ponedjeljak u punom pogotku na večer od 21:15. Hvala i doviđenja.